Predstavljeno je novo idejno rješenje nove istočne ceste na otoku u Krku, takozvane plave magistrale koja bi u skoroj budućnosti trebala rasteretiti državnu cestu od velikih gužvi tijekom ljetnih mjeseci. Pronađeno je optimalno rješenje koje ima najmanje vijadukata i tunela i koje je najjeftinije. I danas smo dobili potvrdu od ministra da 100 miliona eura koliko ta cesta košta nije previše za državu i da je država to spremna financirati. Ako nama financije nisu osnovni i glavni problem, nego nam je sada vrijeme da sve to skupa isprojektiramo, napravimo i drago mi je došlo do suglasja da postoji konsenzus na otoku Krku. Cijela vlada je tu na raspolaganju da naravno kroz ova europska sredstva i novu financijsku perspektivu, nacionalni program oporavka napravimo još puno toga. Krk nam je važan. O novoj plavoj magistrali priča se već godinama, a sada je konačno između tri varijante odabrana trasa koja ima najmanje utjecaja na okoliš. Njena dužina je oko 23 km. Početak je na državnoj cesti D102 blizu naselja Omišalj. Lokalno cesta za Čišće, jel tako? A završetak, lokalni naziv, križanje Kuka, znači spoj županijske ceste iz Vrbnika na državnu cestu D102 iznad Punta. Hrvatske ceste krenuti u ugovaranje idejnih i glavnih projekata kako bi njena realizacija počela što prije. U ovom trenutku je teško reći sad koliko nam treba, ali sigurno godinu do dvije dana će nam treba za projektiranje, a nakon toga bi se krenulo izvođenje i izgradnju te ceste. Otok Krk zajedno s otocima Cresom, Lošinjom i Rabom ostvaruje 66% turističkog prometa u Primorsko-goranskoj županiji, odnosno 10% u Hrvatskom. Kao autodestinacija tijekom ljeta, Krk je iznimno prometno opterećen. 40.000 vozila u jednom danu po ljeti i 20.000 vozila u jednom danu po zimi. To je promet veći nego na hrvatskim autocestama. To sve zahtijeva ulaganje u infrastrukturu. Kratkoročno, sigurno je najvažnije rješenje da postojeće kružne tokove zamijenimo sa cestovnim prolazima koji su u dva nivoa, da jednostavno rasteretimo ovu državnu cestu 102. Kritična točka je i čvor Šmrika, gdje se krajem sljedeće godine planira početak radova na novom prometnom rješenju. Samo rasterećenje se dogodilo na čvoru Šmrika na način da se svi oni koji idu i dolaze iz pravca Rupe, odnosno dolaze nam iz pravca Rupe, odnosno Zagreba, na postojeći obilaznici Rijeke, da bude svima jasno, da oni koji idu prema istoku županije, prema Novom Vinodolskom, Crikvenici i dalje, oni će se prije izdvajati, napravit će se dva kružna toka na samoj državnoj cesti, postojećoj magistrali D8, a s ove postojeće obilaznice će se odvajati promet prije, tako da neće biti dolje u jezgri čvora, neće više biti toliko pravaca, postojeće samo pravac prema otoku Krku. Sljedeći korak, ključan za rasterećenje prometa, je i Krčki most. Ali mi ćemo sve učiniti da se Krčki most počne projektirati i da novi Krčki most sa duplim kolnicima i eventualno i sa željezničkom prugom na jednoj etaži ispod bude čim prije izgrađen. Prošle godine završena obnova Krčkog mosta, čime je njegov vijek, prema riječima ministra Butkovića, produljen za 30 godina. Naplata je ukinuta zauvijek, a nije isključeno ni uklanjanje nekadašnjih naplatnih kućica.